To znači da su predistražne radnje pokazale da postoji osnovani i dovoljni temelji da se i službeno pokrene istraga. Po zakonu o odgovornosti pravnih osoba za kaznena djela, očito je da kad je vrh i bivši vrh stranke u situaciji da je pod istragom ili pod sumnjom, da se onda to odnosi i na samu stranku. Rekla je to Vesna Pusić, predsjednica kluba zastupnika HNS-a i HSU-a, komentirajući širenje istrage u slučaju crnih fondova na HDZ kao pravnu osobu. Pusić se osvrnula i na usporedbu Jadranke Kosor da je širenje istrage težak trenutak u životu stranke, možda i pretposljednja stanica križnog puta. Smatram da je takva usporedba u prvom redu nedopustiva, a osim toga smatram da ako se pokaže i ukoliko se pokaže da su stvarno krali, onda im je trebalo biti teže kad su krali nego sada kad se to istražuje. Iako HDZ uporno ističe kako je ta stranka začetnik borbe protiv korupcije, Vesna Pusić misli drugačije. No njihov je problem, a ne samo njihov, nažalost, nego i problem cijele ove zemlje, da su stvorili političku korupciju. Protiv korupcije u Hrvatskoj se bori DORH, USKOK i pravosuđe. Te institucije imaju sve više posla zato što je HDZ pokrenuo nešto drugo. Jer sve više izlazi na vidjelo i sve su jače sumnje da je HDZ razvio korupciju do neslućenih razmjera u svojim vlastnim redovima.